Što to znači Isusovo od mrtvih ustati? Svatko bi od nas danas, uvjeren sam, znao na to odgovoriti. To znači uskrsnuti. Isus je na to mislio kada je svojim učenicima govorio od mrtvih ustati, ali oni to nisu mogli razumjeti ni shvatiti, jer nitko do tada još od mrtvih ustao nije. Kako će netko od mrtvih ustati? I zato, dok još ne shvaćaju što to znači, Isus im i zapovjeda da nikomu o tomu ne govore. Jer u današnjem opisu iz Evanđelja Markova, Isovoga preobraženja na nebu, na brdu, Isovo preobraženje, imamo prikazano još dvojicu uz Isusa, to su Mojsije i Ilija. Velike osobe Staroga Zavjeta. Mojsije je onaj koji je izveo narod iz egipatskog ropstva. Mojsije je onaj koji je, mu je Bog dao ploče zakona, zapovijedi. Mojsije je onaj na koga se svi pozivaju i kojega svi cijene. A Ilija je predstavnik proroka. I Mojsije i Ilija nemaju groba. Za Iliju se vjeruje da je na ognjenim kolima uznesen na nebo. Također za Mojsija se vjeruje da je uznesen na nebo. Ne zna se za njegov grob, nema mu groba. Tako važne osobe tu su u zajedništvu s Isusom i razgovaraju. Ja neki dan na vjeronauku s djecom, baš smo ovu zgodu iz Evanđelja analizirali malo i velim, što mislite o čemu su oni razgovarali? Kad jedan reče, a sigurno nisu, ko će biti prvak? Hoće li ovaj ili onaj klub biti na prvom mjestu? Razgovarali su o onomu što se ima dogoditi i s ovoj muci. Onomu što će se zbiti u Jeruzalemu. I velim ja, Isus je znao da će u Jeruzalemu biti mučen, ubijen. Kad jedan mali veli, a što je išao onda tamo? Kad drugim odgovara, pa da nas spasi. Evo, to je ono što se u tom razgovoru između Mojsija ili je Isusa događalo. Razgovor o onomu što će se dogoditi, o našemu spasenju i Isusovoj muci koju je imao podnijeti za nas. Da bi nas spasio, da bi nas otkupio. Sestre i braćo, ona Isusova muka, Pavao apostol veli, Bog ni sina svoga jedinca nije poštedio, nego ga je darovao za nas, naše otkupljenje. A vidimo u prvom čitanju knjige Postanka Abraham, kada Bog od njega traži da žrtvuje svoga sina Izaka kojega ljubi, točno se to navodi. I Abraham je spreman i na takvu žrtvu. Ima vas ovdje dosta roditelja. I znam kako vaše srce osjeća roditeljska ljubav. Reći će uvijek, ako treba netko biti bolestan, nek budem ja, ne moje dijete. Ako treba netko umrijeti, nek to budem ja, ne moje dijete. Jer to je roditeljska ljubav. To je ona zemaljska ljubav koju imamo, imate za svoje dijete. Ali gledajte,
Abraham je spreman na onu žrtvu svoga djeteta. Jer život djeteta nadilazi vaš život. I u vašim očima život vašeg djeteta vrijedniji je od vašega života. Ako treba, evo, moj život, a ne život djeteta. I zato je ta žrtva još veća. Jer Abraham ne žrtvuje život Izaka tek samo, nego on žrtvuje i ono što je njemu iznad njegovog života. To je žrtva za Boga i spreman je na tu žrtvu. To je bila kušnja njegove vjere. Ona je ljubavi prema Bogu, koja je najveća ljubav. Kada je Isus jedne prigode upitan koja je zapovjed najveća, on kaže, što piše? Ljubi Boga iznad svega. Ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. I ljubav prema djetetu, i ljubav prema bračnom drugu, i ljubav prema prijatelju, i ljubav prema rodbini, i ukućanima, i tako dalje, i tako dalje. Ali iznad te ljubavi je ljubav prema Bogu. To je ona božanska ljubav. To nadilazi onu našu prirodnu, zemaljsku ljubav. Koliko god ona bila velika i snažna, ali ona duhovna ljubav, ljubav prema Bogu, nadilazi ovu zemaljsku ljubav. I zato dok slušamo riječi u današnjem evanđelju koje Otac Nebeski izgovara za Isusa, o Isusu nama, njegovim učenicima, te riječi su: ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Slušati Isusa, to je ono na što smo pozvani. Do sada su bili Mojsije, Ilija, ali sad dolazi Isus. I s Isusom dolazi ta novost. S Isusom dolazi naše spasenje, naše otkupljenje. I Izraela i svega svijeta. Do Isusa vrijede proroci i zakon. Ali s Isusom dolazi novina, novo nebo i nova zemlja. Kraljestvo nebesko je među vama, sam Isus će reći. I zato, braćo i sestre, evo na ovo želim staviti naglasak, ovo korizmeno vrijeme, druga je korizmena nedjelja. Slušati Isusa u ovom našem vremenu, a sam će Isus reći, nema drugoga učitelja doli On. Nema drugoga spasitelja doli On. Kao vjernici, kao Isusovi učenici, u ovom svijetu koji je na svaki mogući način i smušen i jednostavno izgubljen, kada imamo toliko glasova, toliko učenja, toliko ponuda, toliko izazova i svega drugoga, slušati Isusa. Za nas je jedini mjerodavan Isus, njegova riječ. On ima riječi života vječnoga. Reći će Isusovi učenici, kada su se mnogi počeli kolebati, ali i kada su se oni počeli kolebati, Isus će ih privući k sebi. Neće ih odbaciti. Ni Petra, koji ga je zatajio, ni druge učenike koji su se razbježali i ostavili ga. Znao je da su slabi, ali je znao, ako su s njim povezani, nitko im ništa ne može. I ta povezanost učenika s Isusom bit će jača i od mučeništva, i od prijetnja, i od batina, i od izopćenja, i od odbačenosti, bit će jača i od smrti. Jer
On je život. On ima riječi života vječnoga. On je onaj koji je poslan s neba. Otac ga daruje. Ni svog sina nije poštedio da bi mi imali život. U ovom korizmenom vremenu, u korizmenom hodu, koji će završiti upravo onom njegovom proslavom, ali koja je preko križa, preko poniženja, preko muke koju smo malo prije promišljali, ali nije se tu završilo, nego ona proslava o kojoj Isus već tada svojim učenicima govori, da će doći, da se ima ostvariti i ispuniti. A to je pouka i za nas. Neće ni naš život proći bez muka. Neće ni naš život proći bez nevolja. Ali budimo uz Boga. Uvijek. Poput Abrahama, kojega ni one najveće kušnje koje jedan čovjek može imati u ovom svijetu nisu odvojile od Boga. Kad ga Bog zove, on uvijek odgovara, evo me. Abraham je bio čovjek vjere, velike vjere i pouzdanja u Boga. I zato je istaknut kao primjer čovjeka vjernika. Isus je živio svoje zajedništvo s Ocem Nebeskim i na križu dok je izdisao, Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Učimo se od ovih velikana i Mojsija na kojega su mrmorili, na kojega su svašta govorili, njegovi najbliži, ali se nije dao od puta Božjega. I Ilija prorok, koji je puno propatio zato što je Božji prorok, htjeli su ga i ubiti, ali je ostao na Božoj strani. Unatoč patnji, unatoč što je ostao manjina gotovo sam protiv svih, ali ko je na Božoj strani, nikada nije sam. Tko je s Bogom, nikada nije sam. To je poruka koju iz današnjih čitanja možemo za sebe uzeti. Budimo s Bogom, slušajmo što nam to Isus naš govori i slijedimo ga. Amen. Hvaljen Isuse Marija.